govore da će vam to možda premijer zamjeriti u nekoj budućnosti, u nekom koaliranju, nekoj suradnji budućoj? Ma ne bojim se ja, dapače ja volim da mi zamjeri sve što ja govorim u Saboru. Ja ću je govoriti protiv premijera, jer smatram da je on najgori premijer u povijesti Hrvatske države. Mislim da ovu Hrvatsku u zadnjih 7 godina on devastirao sa svojim kadrovima nesposobnim, sa ministrima i sa svim ostalim. Jer sve što se u Hrvatskoj događa u zadnjih 7 godina vam je kriv Andrej Plenković i ljudi koje je on birao. Te ljude nisam birao ja i nije ih birao Domovinski pokret, nego je izabrao upravo Andrej Plenković i Hrvatska vam se nalazi, vidite sami u kakvoj situaciji. Znači, u Hrvatskoj imate trenutno 3 problema. To je korupcija i nepotizam su nešto što je broj jedan u Hrvatskoj, što izjeda ovo društvo. Korupcija i nepotizam. Onda imate broj 2, to je iseljavanje. I 3, imate nelegalne migracije. Nelegalni ulazak migranata u Hrvatsku. To su trenutno 3 najveća problema u Republici Hrvatskoj. Ali korupcija i nepotizam broj 1, jer sve od toga